Posušje, grad kamena, srca i mladih. Posušje je općina u zapadno-hercegovačkoj županiji sa površinom od oko 460 km kvadratnih i sa preko 20.000 stanovnika. Posušje je općina sa najmlađim stanovništvom u kojoj živi oko 99% Hrvata. Posušje se sastoji od 7 župa koje se nalaze u okolici Posušja. Te župe su Gradac, Posušje, Rakitno, Sutina, Vinjani, Vid i Zagorje. Posušje je ime koje potječe iz hrvatskih korijena, a označava sušni kraj. Posušje je bogato prirodnim ljepotama. Na slici vidimo planinu Čvrsnicu, koja pripada Dinarskom gorju i nalazi se na Blidnju. Najveći vrh je Pločno, koji je smješten na 2228 metara nadmorske visine. Ispod Čvrsnice nalazi se Blidinsko jezero, koje je najveće planinsko jezero u Bosni i Hercegovini. Nalazi se na 1183 metara nadmorske visine i površinom je 3,2 km kvadrata. Masna luka s više bistrih planinskih izvora i prekrasnom jelovom i borovom šumom je još samo jedna od mnogih prelijepih strana Posušja. Na Blidnju je također razvijen zimski turizam. Posušje svake godine posjeti više od 7000 turista. Tribistovo je još jedna prirodna ljepota Posušja. Nastalo je kao akumulacija pitke vode za potrebe Posušja. Napravljeno je 1989. godine, dužina mu je oko 500 metara, a širina oko 300 metara. Što se tiče povijesti, najznačajnije razdoblje između 1513. i 1878. godine, kada je Posušje pripadalo Osmanskom carstvu. Sva zemlja je postala vlasništvo sultana, koju je dijelio svojim zaslužnicima. Iz toga razdoblja poteče ime naselja Čitluk. Treba spomenuti jednu bitnu informaciju, a to je da je Vir posljednje mjesto koje je bilo zauzeto od strane Turaka. Što se tiče još ostalih povijesnih zbivanja, poznata je i priča Divi Grabovčevoj. Diva Grabovčeva je bila djevojka iz hrvatskog naroda, katoličke vjeroispovijesti, koja je živjela u 17. stoljeću, za vrijeme turske vladavine. Mladi Tahir Beg Kopčić iz Kupresa svakako je htio imati divu za ženu. Lijepo ju je zaprosio kada je imala 20 godina, ali ona je odbila suglasnost svoje obitelji. Nakon toga Beg je poslao svoje pomoćnike da zaprose divu njegovo ime, ali ni to mu nije uspjelo. Našao se sa stadom ovaca. Ona je ponovno odbila i čvrsto je bila pri svojoj odluci i zatim je pobjegla u planine. Tahir Beg Kopčić je tada ponovno došao, našao je, napao i ubio nožem. Pokopana je na Vran planini, ispred Kedžare, u blizini prozora. Od toga vremena do danas brojni hodočasnici dolaze na njen grob i iskazuju je počast. Ne smijemo zaboraviti i dvije najveće posuške legende, fra Petar Bakula i fra Grgo Martić. Fra Petar Bakula, rođen je u Batinu kraj Posušja 1816. godine. Bio je prosvjetitelj, graditelj, pisac i znanstvenik. Ovaj neumorni duhovnik napisao je 27 dijela. 6 godina nakon rođenja fra Petra Bakule u Rastovači kraj Posušja 24. siječnja 1822. rodio se poznati Franjevac i glasoviti pjesnik, koji se proslavio svojim osvetnicima, posvetnicima i zapamćenjima. Fra Grgo Martić. Nadamo se da ste uživali u ovom 4-minutnom filmu o posuškoj povijesti. Hvala vam na gledanju.